Ja sam prezadovoljan i ne bi ništa mijenjao Prelijepo mi u životu i uživamo u svakom danu. Mi smo veslači, eto veslamo već zadnjih 20 godina i postudili smo dobre rezultate. Osvojili smo sve što se da osvojiti u veslanju. Imamo šest svjetskih prvenstava, šest zlata, i to u tri različite discipline, to nitko nije do sada ostvario i mislim da... Više nemamo ni jedan slobodan dan, ni jedan slobodan vikend, tako da ovaj... To je malo onako ovaj teško, ali navikli smo, znamo, šta, znamo šta, da to moramo proći da bi bili najbolji. Što mi jako dobro zarađujemo iznad prosječno trenutno, ali to sve može završiti u... Jednoj sekundi, tako reći, ako se ozlijediš, tako da uvijek moraš stavljati sa strane novce i razmišljati o tome da neće vječno trajati, da ćeš... U Hrvatskoj je takva situacija da, da je teško ovaj, se osloniti jednom kad, kad ostariš i kad prestaneš raditi, da ćeš dobro živjeti od penzije, tako da ovaj, smo dosta rano shvatili da treba ovaj, štediti novac za budućnost. Ja mogu zahvaliti to, meni je mama to predložila dok sam bio maloljetan. Sam krenuo, tad sam upoznao i gospodina Šuška iz OVB-a i s njim sam zapravo krenuo te sve planove. To je bilo prije jedno 13 godina, tako da ove, već dugo ove, na tome radimo. I stvarno sam sretan jer znam da, ove, da sam napravio puno toga za svoju budućnost. Mislim da je u Hrvatskoj i stanje je tako da ljudi ne razmišljaju toliko puno o budućnosti i mislim da tu OVB radi dobar posao i morat će još raditi još bolje u budućnosti da ljudi jednostavno educira, da, da ljudi shvate da moraju razmišljati o budućnosti, da ne mogu razmišljati samo o sada. Super rade, mislim da bolje, je teško, jako nas dobro savjetuju. Dosta štedimo i zadovoljni smo jako sa ofb